taj koji od žene nije rođen. Samo se njega moram bojati. Njega ili nikoga. Kako se zoveš? Popaće te strah kada čuješ moj ime. Neće. Iako je tvoje ime vrelije nego i jedno u paklu. Zovem se Magbet. Od žene ti si rođen. Takav mi ne može nuditi. Okreni se! Svih ljudi tebe sam izbjegavao. Govoriti riječima ne znam. Moja puška je moj glas. Ti, huljo, toliko krvava da te ni jedna riječ ne može opisati. Uzalud se trudiš. Ljudi od žene rođeni mi ne mogu nauditi. Nije li ti taj tvoj zli anđel, kojem si uvijek služio, rekao da sam ja, Magda? Prije vremena isječen iz majčine utrobe. Ne vjerujem lažnim đavlima koji se sa nama dvosmisleno igraju. Ja se sa tobom boriti neću. Onda se predaj, kukavice! I živi kao strašilo i ruglo svijetu. Ko što se i radi sa čudnim nakazama. Lik tvoj na motku ćemo izvjesiti sa natpisom: ovo je tiran. Neću se poniziti. Neću ljubiti pot pod nogama mladog Malcolma. Magdaf! Hajde u boj! Proklet bio ko kaže dosta! Stoj! Hajde!